Rukometaši Spačve rehabilitaciju za poraz u prvom kolu Premier lige pretrpljen u Umagu prošle subote potražit će u sutrašnjoj utakmici drugoga kola u kojoj im u goste stiže Zagrebačka Dubrava. Za razliku od umaškog dvoboja, Spačva će u sutrašnjem biti kompletna jer se Ivan Koncul oporavio od ozljede, a Dominik Smojver napokon je registriran, stekao je pravo nastupa, pa će i on biti na raspolaganju za ovu utakmicu koja će biti odigrana na parketu sportske dvorane osnovne škole Bartola Kašića, a početak joj je zakazan u 19 sati. A sat vremena ranije, dakle u 18.00, na parket će i rukometaši Borova, pred kojima je zahtjevna domaća zadaća. Naime, u trećem kolu prve Hrvatske rukometne lige Sjever, Borovo će na parketu istoimene sportske dvorane ugostiti križevački KTC. Borovo je nakon dva odigrana kola na polovičnom učinku, pobjeda i poraz, a KTC na maksimalnom, dvije pobjede. Sutra je na rasporedu šest utakmica sedmoga kola treće Hrvatske nogometne lige Istok. Dvije će biti odigrane u nedjelju i to ona Čepinska između Čepina i Novogradiške Sloge, te Vinkovačka između Cibalije i Oriolika. Ivankovački Bedem sutra gostuje u Jelisavcu kod Vihora, a Vukovar 1991 u Slavonskom Brodu kod Marsonije. Subota donosi još i oglede Bjelovara i Slavije, Đakovo Kroacije i Belišća, Koprivnice i Mladosti iz Ždralova, te Slavonije i Zrinskog iz Jurjevca. Sve utakmice počinju u 16 sati. Sutra je na programu i većina utakmica šestoga kola Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje, njih šest. Šesta prvenstvena dionica bit će kompletirana u nedjelju utakmicom Kutjevo-Borac-Bobota, kojoj je početak zakazan u 16 sati, kao i svim subotnjim ogledima. Radnički Mece Vuteks-Sloga, Otok Šokadija, Borac Kneževi Vinogradi Višnjevac, Željezničar Jadran, Našk Graničar Županja i Hajduk Darda. Pred nama je osmo kolo prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske, koje će subotnjim ogledom u Srijemskim Lazama otvoriti domaći Vidor Matijević i komletinački Slavonac. U nedjelju je na rasporedu i preostalih sedam utakmica: Slavonija Sladorana, Slavonac Gradište, Zrinski Bošnjaci, Hašk Sokol Fruško Gorac, Tomislav Borac Drenovci, Vrbanja Dilj, Bršadin Mladost Vođinci i Borinci Negoslavci. Svim utakmicama početak je zakazan u 15 sati i 30 minuta. Utrka za Vinkovce naziv je sportskog događaja koji je u okviru programa obilježavanja Hrvatskog olimpijskog dana i Europskog tjedna sporta sa svrhom i razlogom okupio vinkovačke osnovnoškolce. Da, ovdje smo danas okupili djecu iz vinkovačkih osnovnih škola, a nadamo se da će ova ideja gradske utrke rasti, te da ćemo sljedeće godine moći raditi to i na županijskoj razini. Uz zajednicu sportskih udruga grada Vinkovaca u organizaciju utrke za Vinkovce sudjelovali su dakako i grad Vinkovci, te županijski savez sportova, ali i sve aktivniji triatlon klub Vinkovci. Cilj da potaknemo djecu na kretanje, zdrav način života, da ih maknemo od kompjutera i sjedilačnog načina života. Kao i popularizacija sporta te poticanje na cjeloživotno bavljenje sportom. Događaj je okupio 300-tinjak osnovnoškolaca razvrstanih u dvije skupine. Prvu su sačinjavali učenici 3., 4. i 5., a drugu 6., 7. i 8. razreda. U trku gradskim ulicama najbrže su istrčali Klara Kopčić i Matej Marojević u kategoriji od 3. do 5. razreda, odnosno Magdalena Blimov i Dorijan Vugrek u kategoriji od 6. do 8. razreda. No, pobjednicima se mogu smatrati svi koji su sudjelovali.